Lijep pozdrav i dobrodošli u vijesti. Ministar unutarnjih poslova Davor Božinović jučer je nakon obilaska graničnog prijelaza Bajakovo posjetio i granični prijelaz u Staroj Gradiški. Riječ je o jednom od najfrekventnijih graničnih prijelaza na kojem je samo ove godine zabilježeno 2,5 milijuna putnika. Tijekom kratkog posjeta ministra Božinovića dočekale su veće gužve i upravo se osvrnuo na taj problem protočnosti koji smatra uzrokuje granični prijelaz BiH, a koji ističe nema veličinu i kapacitet osoblja kao hrvatska strana. Naravno, ovo je tako doba godine kad su gužve neizbježne, a kad pitate kako bi se moglo ubrzati, to bi sigurno bilo moguće kad bi protočnost s druge strane granice bila na razini onog kapaciteta kojeg imaju hrvatski granični prijelazi. Dakle, tu je više nego duplo traka, ali i broja ljudi koji angažiramo s naše strane granice. I vidite da je tu zapravo međugranični prostor ispunjen autima, pogotovo u smjeru Bosne i Hercegovine, što znači da mi ovdje koliko god radili ne možemo sami osigurati da ti ljudi ulaze onom brzinom u Bosnu i Hercegovinu kao što je brzina njihovog izlaska iz Republike Hrvatske. A upravo su te ljetne gužve uz gust promet, manja koncentracije, vjerojatno i umor, česti uzroci prometnih nesreća ovih dana. Na dijelu autoceste koji prolazi Brodsko-posavskom županijom u noći s ponedjeljka na utorak u čak dvije prometne nesreće, dvije su osobe smrtno stradale. Čak pet osoba trenutno se nalazi u općoj bolnici dr. Josip Benčević. Prema današnjim informacijama troje je i dalje na jedinici intenzivne njege, a 35-godišnjakinja nalazi se još uvijek u kritičnom stanju s ozljedama opasnima po život. Ove teške prometne nesreće je još jedan podsjetnik da je vožnja autocestom velika odgovornost, ključan je oprez, držanje pravila ograničenja brzine, nikada ne voziti umorni, te držanje sigurnosnog razmaka koji se često ne poštuje na našim cestama. Prema njemačkim pravilima morate održavati sigurnosni razmak najmanje 2 sekunde u koje vozilo prelazi pri određenoj brzini. Ako vozite 90 km na sat ili 25 metara u jednoj sekundi, tada je to 50 metara. Dakle, pri 90 na sat minimalna uzdužna udaljenost mora biti 50 metara. Međutim, ako vozite 180 na sat, minimalna udaljenost mora biti 100 metara. Pogledajte ova tri vozila koja pretiču. Dakle, kreću se relativno velikom brzinom. Pogledajte na kakvim malim međusobnim razmacima. Ovakvo kretanje je sigurno jako opasno. Prema prognozama Državnog hidrometeorološkog zavoda, vrhunac ljeta tek nas očekuje. Započeo je novi toplinski val koji će oboriti nekoliko rekorda, osim što će trajati duže nego prošli i temperature će dosegnuti najviše vrijednosti. I Zavoda za hitnu medicinu ističu kako su ovoga srpnja zbog velikih vrućina zabilježili povećanje intervencija za čak 20%. Zato pozivaju na oprez, ukoliko ne morate, ne izlazite iz svojih domova ili to činite u vrijeme kada je sunce najslabije. Pijte dosta tekućine i jedite laganiju hranu. U slučaju ozbiljnih simptoma pretjeranog izlaganja suncu svakako kontaktirajte hitnu medicinsku službu. Ako vam se iz bilo kojeg razloga događa da vidite da je netko izgubio svijest, znači da ne reagira na glasno pozivanje ili protresanje, tada je potrebno pozvati hitnu medicinsku službu na broj 194 ili 112. Isto tako, ako osoba je bila izložena vrlo visokoj temperaturi, bilo da je bila na plaži, negdje na polju radila ili negdje na radnom mjestu, i uz to sad ima nekakvu glavobolju jaku, povraća, ima grčeve, smetena je, nepovezano vam priča, to je isto tako razlog da se pozove hitna medicinska služba. Iza nogometaša Batrine su dvije odlične sezone u kojima su napravili najveće rezultate u klupskoj povijesti.
Prvo su pretprošle godine postali prvaci prve županijske lige, te su ostvarili plasman u kvalifikacije za ulazak u četvrtu Hrvatsku nogometnu ligu Istok. Međutim, klub nije imao ambiciju odlaska u viši rang, te su svoje mjesto prepustili drugoplasiranoj Slogi iz Nove Gradiške. U prošloj sezoni je Batrina bila šesta u prvenstvu, ali je zato izborila plasman u finale kupa, te samim time i nastup u predkolu Kupa Hrvatske, što je za ovaj klub još jedan veliki uspjeh koji će se dugo pamtiti. Ova sezona u prvoj županijskoj ligi za nogometaše Batrine nije bila toliko uspješna kao ona prethodna. Nekoliko je razloga, glavni su ozljede nekolicine važnih igrača. Na kraju je osvojeno šesto mjesto s bodom manje iza petog Slavonca iz Nove Kapele. Kraća klupa je odnijela nekoliko bodova i to se odrazilo na plasman. Ključno je bilo treće i četvrto kolo, dva domaća poraza od Mladosti iz Cernika i prvaka Sikirevaca. I to nam je se u sezonu po pitanju visokog plasmana jednostavno prekrižilo. A sve iza toga je bilo dalje prema očekivanjima. Osnovni plan je bio kup. To smo realizirali na opće zadovoljstvo svih i sad mirno čekamo izvlačenje 8 mjesecu. To bi ujedno bili neki planovi za u buduće. Pretežno sunčano te vrlo vruće vrijeme. Vjetar na kopnu uglavnom slab, na istoku umjeren, istočni i jugoistočni. Najviša dnevna temperatura danas bi mogla rasti do 38 Celzijevih stupnjeva. Stoga najbolji savjet, držite se hlada. Lijep pozdrav i doviđenja.